Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Jedna od najvećih političkih kriza već tjednima trese zemlju. Kome će se iskazati nepovjerenje, slijedi li preslagivanje, tko će na kraju imati 76 ruku u Saboru ili idemo na nove izbore? Još nije poznato, no ono što je poznato je da ukoliko dođe do preslagivanja, HDZ ima svog kandidata za novog premijera. Naime, predsjedništvo HDZ-a jučer je nakon održanog sastanka još jednom potvrdilo da je njihov kandidat za mandatara Vlade Republike Hrvatske trenutni ministar financija, inače naš Brođanin Zdravko Marić. Glavni tajnik HDZ-a Domagoj Ivan Milošević izjavio i kako HDZ ima apsolutnu parlamentarnu većinu, navodeći kako bi u većini država Europske unije bilo prirodno da premijer tehnički sam da ostavku. Imamo sada u četvrtak točku koja je sa strane Hrvatske demokratske zajednice, da kažem, pokrenuta. To je opoziv premijera Oreškovića. I ja vjerujem da će se to evo do četvrtka, da kažem, izbistriti kako će ta točka ići, kojom procedurom, kojim redom. Drago mi je što je naš čovjek iz Broda nominiran za mandatara, čovjek iz te sredine, čovjek poznaje probleme, potrebe, naravno da ima potreba po cijeloj Hrvatskoj, ali mislim da ovaj naš grad, naša županija pa i cijela Slavonija zaslužuje veću brigu Vlade Republike Hrvatske. Jutro su 5 sati i 55 minuta na županijskoj cesti broj 4202, 150 metara istočno od mjesta Čajkovci. Došlo je do prometne nesreće u kojoj su sudjelovali kamion s poluprikolicom kojim je upravljao hrvatski državljanin 1972. godište i osobno vozilo registracijskih oznaka Bosanske i Hercegovine kojima je također upravljao hrvatski državljanin. U prometnoj nesreći smrtno je stradao vozač osobnog automobila. Očevid je još uvijek u tijeku. Ja sam u 6 sati ustala i ono pogledala sam slučajno ovako tam na put. Vidjela sam ljude i da stoje i auta neko. I zovnem sina gore na katore kajde ono, nešto se još zadesilo. I on je sišao i otišao tam. Učenici srednjih škola započeli su s pisanjem testova iz glavnih predmeta na državnoj maturi. Tako i 200 učenika Slavonsko-brodske gimnazije Matija Mesić danas piše esej iz hrvatskog jezika. Većina ih je odabrala višu razinu, a testove se kaže ne boju. Sutra ih i čeka ispit znanja, kao i ranijih godina u školi očekuju dobre rezultate. Danas je ispit iz hrvatskog jezika esej. Sutra je test. Dva dana je ispit, ili predugo bi trajalo, tako da olakšamo djeci, napravljeno u dva dana. Očekivanja su da će svi položiti, bar do sada bio takav slučaj, iz hrvatskog su rijetko padali, su ozbiljno shvatili obvezni predmet, treba im za upis na fakultete i djeca se dobro pripreme, a i profesori su odradili svoj posao tijekom 4 godine. Standardno u gimnaziji, posebno iz hrvatskog jezika i engleskog jezika, imamo izvanredne rezultate, tako da učenici budu spremni za te ispite. U sklopu tradicionalne manifestacije Dani graničara na igralištu nogometnog kluba Graničar u Brodskom Varošu održan je peti nogometni turnir pod nazivom Malena i Klepetan. Turnir je trajao 3 dana, a igrao se u kategorijama Limačića, Limača i Mlađih pionira. U kategorijama su slavili Marsonija kod Mlađih pionira, domaći graničar kod Limača i željezničar u najmlađoj kategoriji Limačića. Bio je to još jedan zanimljiv nogometni turnir koji se igrao na 2 travnata terena na igralištu u Brodskom Varošu u 3 najmlađe kategorije. Ukupno je među 42 ekipe bilo 19 klubova, među kojima su pojedini imali sve uzraste u svim kategorijama, dok su pojedini imali i nekoliko svojih ekipa u jednoj kategoriji. Moji mlađi pioniri su nesretno ispali u kvalifikacijama, a Limači, dvije ekipe su došle u završnicu do polufinala. Druga ekipa je uzela prvo mjesto, a druga ekipa je izgubila za treće mjesto. Ali sve u svemu, mislim da je to bilo odlično iskustvo, prelijepo, čak što više bilo je zanimljivo, polufinale Graničar 1, Graničar 2, gdje su ovi bolji kao pocijenili drugu ekipu, ali druga ekipa vodila 3-1 i bilo je čupavo do zadnje minute.
Do kraja dana bit će djelomice sunčano vrijeme uz promjenjivu na oblaku i nestabilno. Vjetar uglavnom slab. Najviša dnevna temperatura zraka većinom između 21 i 25 Celzijevih stupnjeva. Bilo je to sve u ovom pregledu vijesti. Hvala vam za pozornost i lijep pozdrav.